Fond za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti i jačanja javne svijesti o značaju zaštite okoliša, energetske učinkovitosti i zaštiti prirode. Stoga Običan radio u svojim emisijama uz potporu Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine u okviru projekta pod nazivom Medijsko podizanje svijesti javnosti o zaštiti okoliša daje svoj doprinos. Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji s nama je gospodin Ajdin Trnovac ispred ekološko-edukativne udruge Bagre Mostar, s kojim ćemo razgovarati o ekološkoj osviještenosti i podizanju svijesti javnosti o zaštiti okoliša. Gospodine Trnovac, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Za početak našeg razgovora recite nam čime se to bavi ekološko-edukativna udruga Bagre Mostar. Udruženje se bavi ekologijom, čuvanjem i zaštitom okoliša, životne sredine i učestvuje u raznim akcijama čišćenja i pošumljavanja. Udruženje čini 5 osoba, s tim da se je došlo do ove godine do rekonstrukcije društva i u društvo je ušao mlađi kadar, znači mlađe osobe, i na njima će ovo društvo, sada će oni voditi to društvo. Koja su vaše iskustva u svezi medijskog podizanja svijesti javnosti o zaštiti okoliša? Pa vidite, mediji danas jako malo govore i ističu koliko je bitna ekologija za nas, ljude i ostala živa bića. Jer kad je priroda zagađena, to šteti svim živim bićima i negdje dolazi do gubitka uslova za život. Međutim, tu su mediji ti koji jako malo govore o tome. Koliko informiranost o okolišu utječe na podizanje javne svijesti javnosti o okolišu? Kao što sam rekao, pošto mediji jako slabo govore o temi ekologije i čuvanje okoliša i zbog toga većina stanovništva zaobilazi važnost očuvanja prirode i okoliša, jer da je stanovništvo informisano o važnosti očuvanja okoline, bilo bi manje deponija, zagađivanja prirode i ostalog. Evo recite nam kako doprijeti do ljudi da bi se podigla svijest javnosti o zaštiti okoliša. Pa prije svega putem medija, jer svi imamo mobitele, kompjutere, televizore, imamo pristup internetu preko kojeg se puno stvari može plasirati o važnosti čuvanja okoliša. Naravno, mogu se organizirati i skupovi da predavači budu, na primjer, profesori agronomije, biologije i drugih nauka, jer i oni nam mogu dati savjet i poruku kako da se ophodimo prema prirodi, kako da je čuvamo, a ne kako da je uništavamo. Evo, koje je rezultate postigla ekološka edukativna udruga Bagrem u svezi toga i koji su to projekti bili? Pa, učestvovali smo u raznim akcijama, na primjer u akcijama na pošumljavanju na Fortici, čistili divlje deponije na Gubavici, uspjeli srediti redovan odvoz smeća svake srijede, naravno kojeg mještani mjesečno plaćaju. Očistili smo historijski lokalitet starih čatrnja iz osmanskog doba, koje su bile sakupljalište smeća, a sad su u funkciji. Naše udruženje se bavi i promocijom zdravog života. Udruženje organizira utrke bicikla starim putem Kaldrmom, mountainbike, naravno tu je organiziranje malonogometnog turnira na Gubavici. Koje projekte ekološko-edukativna udruga Bagrem ima realizirati u budućnosti? Namjera nam je postavljanje kanti, to jeste kontejnera na više lokacija, organiziranje novih čišćenja okoliša, pošumljavanja, edukovanje lokalnog stanovništva putem skupova, predavanja o zaštiti okoliša, naravno pozvati ih da učestvuju u akcijama koje budu planirane. Evo recite nam zašto je ekološka osviještenost važna za ljude? Pa važna je iz mnogih razloga, potrebno je kroz obrazovanje više promovisati ekologiju. Mase sjedišta je u ruralnom dijelu, znači mi smo udruženje koje se nalazi na selu i naše aktivnosti su u tom smjeru usmjerene. Problemi su brojni, od slabog odlaska članstva, seosko stanovništvo je starije koje trebamo osvještavati o bitnosti ekologije i ukazivati im da sve ono što stavimo u zemlju prilikom sadnje nama se vraća. Evo i za kraj našeg razgovora recite nam iz vašeg osobnog iskustva kako postati ekološki osviješten. Pa prije svega morate znati šta znači ekologija i čime se ona bavi. Morate znati važnost prirode za čovjeka i druga živa bića. Brinuti se o prirodi, jer kad je ona čista, život u toj sredini je ljepši i zdraviji.
moramo se svi potruditi i čuvati prirodu, ne samo udruženja, nego i ostale grupe koje se bave ekologijom, već svi ljudi. Jer od prirode, da li je ona čista ili zagađena, zavisi opstanak života na čitavoj planeti Zemlji. Evo, jel imate i neku poruku za naše slušatelje možda? Pa naravno da ima, mislim da se svi trebamo potruditi koliko je to u našoj moći, pošto smo mi svi ljudi, znači nebitno je i vjera i nacionalnost, da jedno udružimo i da očuvamo ovu našu prirodu koju imamo, jer ona nama daje život, jer priroda je majka života. Gospodine Trnovac, hvala vam puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Nema na čemu, prijatno i hvala vama. Fond za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti i jačanja javne svijesti o značaju zaštite okoliša, energijske učinkovitosti i zaštiti prirode. Stoga Običan radio u svojim emisijama uz potporu Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine u okviru projekta pod nazivom Medijsko podizanje svijesti javnosti o zaštiti okoliša daje svoj doprinos. Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji s nama je bio gospodin Ajdin Trnovac ispred ekološko-edukativne udruge Bagre Mostar, s kojim smo razgovarali o ekološkoj osviještenosti i podizanju svijesti javnosti o zaštiti okoliša. U nastavku ostanite uz program Običnog radija.